Prvo sunce ljeta najavio je vrhunski glazbeni doživljaj koji je u amfiteatru na Srđu Dubrovčanima, ali i posjetiteljima grada, priredila hrvatska violončelistica Ana Rucner, sretna što, kako kaže, već 6 godina slavi sunce ljeto i svjetski dan glazbe. To je takav trenutak bez očekivanja da će trajati koliko traje, baš mi drago. Održani koncert ujedno je i dio obilježavanja 15. obljetnice Anina umjetničkog djelovanja, a veliko zadovoljstvo izrazila je što ovaj doživljaj može podijeliti sa svojim bratom. Toliko mi je drago do trenutku kad je sunce izašlo i moj Mario, moj brat bio ovdje. To mi je posebno drago. Ti nikad ne znaš koja kompozicija će biti u času tog, jer ne možeš izračunati. Glazba se svira neka drugačije, sporije, emotivnije, brže, ovisi o trenutku. I baš se on našao ovdje, toliko ga volim, moje sunce lijepo, tako ga gledam, tako sam sretna. Ove godine Ana se odlučila za poseban glazbeni izričaj, romsku glazbu, a u cjelokupnom doživljaju su joj uz brata pomogle vokalistice Arije, tenor Ivan Jelić, vrsni puhači i prateći sastav. Svi su se nekako našli. Napravili smo program i ajmo ga svirati. To je glazba koja je iskrena. Ona je iskrena, ona je toliko stara već, tradicionalna. Zapravo, zašto ne svirati bilo gdje glazbu koja je iskrena, lijepa i emotivna? Pa i ovdje. Glazbenica po vokaciji i zaljubljenica u glazbu kao takvu jednostavno je rekla: romska glazba je duša. Svake godine Ana Rucner nastoji dati i humanitarnu notu svojim koncertima. Ovoga puta mladoj glazbenici Carmen Maškarić darovano je vrhunsko gudalo. Ona je jedna talentirana mlada umjetnica, puna entuzijazma. Vidim da oko nje je sjajna ekipa i obitelj i učiteljica. I ako mogu nekom pomoć, ja to i napravim. I to je dobra stvar. Nek sam lijepo vježba sad. Rani jutarnji sati, sunce nad gradom, posebna glazbena priča. Ana Rucner uz pozdrav ljetu i svjetski dan glazbe doživljaj je koji je i ove godine ponudio nešto novo, drugačije i emotivno.